Pozdrav svima. Pozdrav. U prošlom videu smo se bavili uvjerenjima i možda ste čak i otkrili koja su vam to ograničavajuća uvjerenja za postizanje uspjeha ili ciljeva. Da, i onda kad ste ih možda otkrili, vjerovatno vam je sljedeće pitanje bilo kako nastaje uvjerenje, otkud meni to da ja vjerujem u to? I baš zato smo odlučile danas da govorimo o tome kako uvjerenja nastaju i kako ih eventualno možete promijeniti. Kako nastaju? Uvjerenje, pošto smo pričali o njima, rekli smo da su ona u našem nesvjesnom i da mi ne razmišljamo svjesno o njima, onda i nije jednostavno otkriti kako su nastala. I onda kad se bavimo sobom i kad negdje otkrivamo i kopamo po sebi, onda je jako važno da negdje znamo da najveći broj uvjerenja nastaje u ranom djetinjstvu. Znači negdje do 7. 8. godine, kad smo svi bili djeca, mi smo bili onako jedne ispisane ploče, table, mali sunđeri koji su bukvalno upijali i vjerovali u sve što im se kaže. Jel' tako? Mi ne preispitujemo ono što nam govore roditelji, ono što nam govore ljudi sa kojima odrastamo. Oni su nekako naši superheroji i sve te neke imprinte koje smo dobili kao djeca, mi kasnije nosimo kroz život. U stvari, ti imprinti nisu ništa drugo nego naše najčešće ograničavajuće uvjerenje. I ono što je interesantno da tad znamo da mi tad nemamo logiku da zaključimo da recimo 2 i 2 nije 4. Kad smo mali mi vjerujemo u sve to i potpuno neke iracionalne stvari koje kada prosuđujemo i kada razmišljamo o njima kao odrasla osoba, kao dijete, mi uhvatimo to da je istina i to povežno. Pa često kao roditelj, ja i sama sam ovdje roditelj, ne mislim uvijek recimo nešto kad se obratim svom djetetu, kad nešto on pogriješi, pa mu ja kažem jaoj kako si možda nespretan ili ne znam, znaju nekad roditelji da budu i grublji pa kažu kako si smotan, kako si nespretan, ne znam, imamo one narodske neke razne, ni za što te Bog nije dao. Da. I tog tipa. Zlatna sredina, ne talasaj. Tako je. I onda tako, kad se mi obraćamo djeci, kad više puta to ponavljamo i ne moramo direktno, možemo recimo mi pričati sa nekim od ukućana ili od prijateljice, kako mi je ono djete, ja ne znam što će od njega biti, toliko je li, da ne znam što će biti s njim. I djeca to ukrče. Oni nemaju, kao što smo rekli, tu mogućnost da oni prosude, da zaključe da je možda majka to rekla u naletu ljutine ili da ona to ne misli stvarno tako ili kako. Ne, ono to uzme kao jednu apsolutnu istinu. Drugi način kako naše uvjerenja nastaju jeste naše iskustvo. Recimo ako bismo se poveli nekim poslovnim kontekstom, ako je osoba napravila grešku negdje na početku svoje karijere ili imala prvi put neko javno nastupanje i izlaganje i to nije prošlo kako treba. I to se ponovilo par puta, osoba vrlo vjerovatno da je stekla uvjerenje da nju Bog nije dao za to. Tako. To može ona da radi u prodaji, može da radi u financijama ili nešto treće, ali što se tiče prezentacije, ja nisam za to. Nije ona ne, za to. Ne, nema šanse, sve mogu, sve mi daje, ali što se tiče toga, ne, ja nisam za to. I upravo to, ja nisam za to i tog tipa razmišljanje su uvjerenje koje je nastalo na osnovu određenog broja iskustava. I upravo to, na osnovu određenog broja iskustava, mi smo stekli uvjerenje da će uvijek tako biti. I to nas negdje sprečava i da ponovo probamo, pokušamo. Ne, to je za nas istina i mi ćemo svaki put iznova pogriješiti. I treći način na koji nastaju naše uvjerenje su uglavnom negdje kultura u kojoj živimo i nekako one često narodne umotvorine koje nas upravo vode do raznih ograničavajućih uvjerenja. Recimo ono, kako kaže, ko traži veće, izgubi ono iz vreće. Da, šta će ono, leba preko pogače. Da, leba preko pogače. Novac je prljav. Nema leba bez motike ili ono ko visoko leti, nisko pada. Ajde, sad se smi, poslije ćeš plakati. Da. To su narodne umotvorine i možda su one nekad u nekom trenutku imale smisla i bile korisne. Međutim, kada se koriste tako u negdje vaspitanju djece, kada se koriste u svakodnevnoj komunikaciji, govoru danas, u današnjem vremenu, ona baš i nemaju tu neku vaspitnu
ulogu i nemaju baš neku tu podržavajuću komponentu, nego naprotiv, ona nas negdje jako, jako ograničavaju i pune nas tim nekim nesvjesnim uvjerenjima koja su vezana negdje, recimo, za naše podneblje. I još neka koja su vezana za naše podneblje, recimo, koja se ozbiljno negdje održavaju na naš odnos kada su u pitanju ciljevi i planiranje, da kod nas mi uopšte nemamo neki odnos prema planiranju i ciljevima. Naš narod živi od danas do sutra, jel? Tako je, jer naši prostori su takvi da ne znamo što će bude za par dana ili par godina, pa čuti dobro je tu gdje jesmo, od danas do sutra pa ćemo da imamo gdje će to da nas kakvi planovi, danas. Kakvi ciljevi, kakva priča o nekoj viziji. Dobro je, pušti. E sad, vjerovatno se pitate, dobro, što ću ja sad sa tim? I možda ste prepoznali razne stvari kod sebe, kod svojih roditelja, na poslu, kako god. I, aha, da, i šta sad? Postoji par načina i postoji jedan proces kroz koji se mijenjaju uvjerenja. Prije svega važno je da osvijestite tačno koja su to uvjerenja koja vas ograničavaju u vašem putu rasta, razvoja, uspjeha. Tako je, to je prva i možemo reći negdje i najvažnija stvar, da postanemo svjesni svojih uvjerenja. Druga stvar, da također nastavimo dalje da se bavimo sobom i da otkrijemo kako je nastalo to uvjerenje, kad je nastalo, pod kojim okolnostima, zbog čega smo počeli da vjerujemo u tako nešto. I kad smo otkrili uvjerenje, kad je nastalo, kako je nastalo, onda sam proces promjene i ne mora da bude toliko komplikovan. Nekad je dovoljno da uradimo nešto što je potpuno drugačije od onoga što smo uvijek radili dok smo imali takvo neko uvjerenje. Tako je. Međutim, kada govorimo o uvjerenjima koja su kompleksnija, koja su povezana možda sa nekim drugim uvjerenjima i tako uvezana vam zaista prave problem u životu, onda je pravi način kako da ta uvjerenja promijenite. Dakle, ne da ih uništite, ne da ih negdje sabijete. Poenta je da ih promijenite, da na mjesto tih uvjerenja donesete neka nova koja su vam podržavajuća. E, zato može da vam služe trening, coaching, razno razne edukacije koje se bave promjenom uvjerenja. Jer važno je da ne mislite da možete uvjerenje da tek tako odbacite. Da kažete ja više neću sad u to da vjerujem, od danas ja više ne vjerujem u to. To nije svjesni proces, to nije svjesna odluka jer ona su duboko u nama i ko zna koliko tu već postoje i ne možemo tek tako da kažemo e, to više za mene nije istina. Međutim, ono što negdje možemo u tim situacijama da radimo jeste da uvjerenje zamijenimo. Jer prosto naš um ne podnosi da postoji taj neki vakuum. Sad sam to potisnula, sad sam to odbacila sebe, da ga zamijenimo sa nečim što je za nas podržavajuće. I možda ste sigurno čuli neke metode koje smo već rekli, ali neke koje se često koriste u procesu promjene uvjerenja i nekima služe i koriste, ali nekima ne. A šta su to? Afirmacije. Da, afirmacije zaslužuju da o njima pričamo malo više i u nekom narednom videu ćemo obraditi ovaj cijeli video možda na temu afirmacije, ali u ovom kontekstu ćemo vam negdje pojasniti zašto afirmacije ne djeluju i zašto afirmacije ne djeluju kod nekih. Pa, zato što se uglavnom izvuku iz konteksta i zato što uglavnom nekako želimo da vjerujemo da afirmacija služi tome da ponavljamo jednu rečenicu kako sam ja lijepa, pametna, sposobna i tako dalje, a u suštini ljudi ne vjeruju da oni mogu da postignu tu određenu stvar. I zbog toga su nekako i opasni, zbog toga mnogi ljudi s jedne strane ne podržavaju afirmacije, a s druge strane mnogi idu nekako linijom manjeg otpora ne bili kroz to ponavljanje nečega u što suštinski sami ne vjeruju, a postigli ono što žele. Tako je. Međutim, ako napravite i ako nekim posvećenim radom na sebi dođete do neke afirmacije koja nije ništa drugo do jedno korisno podržavajuće uvjerenje i kreirate samo za vas i ona za vas postane istina, vi uspijete da transformišete ona ograničavajuća u to podržavajuće, e onda će to imati smisla za vas. I onda će djelovati ukoliko je ponavljate, ukoliko se saživite sa njom. Jer šta je uvjerenje osim toga, osim tog nečeg što smo puno puta čuli i u jednom trenutku povjerovali da je za nas istina. Pa tako isto kad budemo ponavljali sebi ono što stvarno vjerujemo
i ćemo u jednom trenutku i povjerovati da je to stvarno negdje istina za nas. Vjerujem da ćemo jednog dana i snimiti video o afirmacijama, a do tada nekako razmišljajte o svemu ovom što smo vam rekli danas i u prethodnom videu i vidimo se nekom drugom prilikom. Tako je, i kao što uvijek kažemo, ne morate nam vjerovati, isprobajte. Vidimo se.